gošće i gosti. Veselje me što smo se danas okupili u ovom velikom broju na Europskom trgu ovdje u Zagrebu. Na dan Europe, rođendan Europske unije, zahvaljujem našim organizacijskim partnerima, osobito Ministarstvu vanjskih i europskih poslova Republici Hrvatske, te Uredu Europskog parlamenta. Zahvaljujem i svima ostalima u suradnji s kojima smo vam danas omogućili ovaj bogat program na manifestaciji koju smo nazvali Festivalom veština. Od veleposlanstva država članica Europske unije do Agencije za mobilnosti i programe EU, Ministarstva regionalnog razvoja i fondova EU i Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, nacionalne kontaktne točke za Europsku godinu veština. To the Euro, into the Schengen zone, and celebrates its 10th anniversary. I'm sure other people will mention that. So it's a big European year, and this makes me think that this European project of ours is work in progress. Never have imagined that this would ever happen to them. This is one of the greatest achievements of the recent years of the European Union, and it's not over yet. We see that the European Union is a longed-for destination for many who still lie beyond our borders. And we see on the television news that the European flag is for many a symbol of hope, it's a symbol of peace, and it's a symbol of democracy. Schuman Declaration, the foundation of political cooperation for peace aimed at making war in Europe unthinkable. But unfortunately, Europe is faced with a war again due to Russia's unlawful attack on Ukraine, with immense human suffering and tragic loss of lives as a consequence. That is why it's so important that we stand united in support of Ukraine and united against the Russian aggression. Najprije bih vam stvarno od srca željela čestitati Dan Europe, koji je ujedno i dan europskog jedinstva i mira. I would also like warmly to congratulate and greet all of you who have joined us today to celebrate Europe, being tourists, being diplomats here in Croatia. Koristim ovu prigodu zaista se zahvaliti svima koji su uključeni bili u organiziranje ovog prekrasnog događaja koje nas je okupio, posebno Švedsku koja predsjeda Vijećem Europske unije, tak Sverige. Grada Zagreba i Republike Hrvatske. Prije svega, evo, želim vam na početku svima čestitati Dan Europe. Drago mi da smo se danas okupili kako bi se prisjetili europskih vrijednosti koje su nam svima zajedničke. Te europske vrijednosti su vrijednosti demokracije, mira, tolerancije, jednakosti, ali ja bih rekao prije svega solidarnosti. Kao i mnogi govornici prije mene, i ja ću se kratko osvrnuti na riječi Roberta Schumana, koji je rekao da se Europa neće stvoriti odjednom, niti prema jednom jedinstvenom planu, nego da će se izgraditi putem konkretnih postignuća koja će prvo stvoriti istinsku solidarnost. Kad govorimo o solidarnosti, možemo govoriti o solidarnosti na različite načine. Prije svega solidarnosti sa Ukrajinom, koja trpi posljedice ruske agresije i danas, i nadam se da će ta agresija što prije stati. Možemo govoriti o solidarnosti i možemo govoriti o jednakosti šansi među pojedincima, među svim građanima Europske unije, da ostvare svoj puni potencijal. I možemo govoriti isto tako o solidarnosti iz perspektive jednakosti šansi između regija. Zato fondovi Europske unije i postoje, da izjednače razvojne šanse među različitim regijama. Zaista je lijepo biti još jednom ovdje na Europskom trgu u središtu hrvatskog glavnog grada sa osvrtom i na povijest izgradnje Europe, a to je danas prisjećanje Schumanove deklaracije koji je tada francuski ministar vanjskih poslova u velikom salonu ogledala u Quai d'Orsay, u francuskom ministru vanjskih poslova, ministarstva vanjskih poslova koji je tada, ja bih rekao, postavio temelje ne samo Europske zajednice za ugljen i čelik, nego za najveći mirovni projekt na kontinentu. Naglašavam mirovni projekt jer smo danas u vremenu 2023. pa i lani 2022.
suočeni sa ključnim pitanjem sigurnosti, stabilnosti cijeloga kontinenta zbog brutalne ruske agresije na Ukrajinu. I na određeni način dovedeno je u pitanje cijela ostavština izgradnje europskog projekta u proteklih 73 godine. I stoga je važno da Europa, Europska unija, sve njene članice, ali i one zemlje koje imaju ambiciju postati dio Europe, u potpunosti osvijeste ugrozu s kojom smo suočeni danas. Ona zahtjeva snagu, otpornost, investicije, političko vodstvo, odlučnost, kako bismo se suočili sa ogromnim izazovom koji je pred nama. Ovo čemu svjedočimo zadnje tri godine od najveće pandemije u proteklih 100 godina, pa do agresije na Ukrajinu koja je naravno protivna međunarodnom pravu, protivna svim načelima međunarodnog poretka, koja je dovela ne samo do velike tragedije za ukrajinski narod, o desecima tisuća ubijenih, milijunima prognanih, izbjeglih, destrukciji kakva je neviđena nakon Drugog svjetskog rata, nego i do direktne ugroze našeg ekonomskog i socijalnog stanja zbog energetske krize, prehrambene krize, inflatornih pritisaka, koji su zahtijevali odgovori na europskoj razini i na nacionalnoj razini. I tu je Europska unija i Hrvatska kao dio nje, ali i hrvatska vlada kao najodgovornija našim građanima i našem saboru, pokazala izuzetnu snagu i otpornost. Prije svega principijelnost u stavu, osudi ruske agresije i solidarnosti i potpori s Ukrajinom, u čemu je parlamentarna većina i vlada bila puno jasnija nego drugi akteri na političkoj sceni. I to isto bitno da imamo na umu, jer to su momenti koji su presudni i rade razliku od onoga zašto tko od nas stoji na političkoj sceni i zašto se uopće bavi javnim poslom. I drugo, da je cijela Europa pronašla rješenje za cijene energenata, za ublažavanje posljedica ove krize na naše građane sa paketima pomoći, sa limitiranjem cijena plina, limitiranjem cijena struje, masovnom podrškom onima koji su najranjiviji. I tu se proželo načelo solidarnosti. Nikada plastičnije, nikada vidljivije, nikada konkretnije nismo pokazali koliko Europa zajedno, ali i svaka država samostalno, stoji uz svoje građane i stoji uz svoje gospodarstvo nego u protekle tri godine.